Grad bezbrižnog djetinjstva. Prva su sjećanja na Vukovar za blizance Krešimira i Domagoja. Rođeni smo u Vukovaru, tamo smo, znači, živjeli do svoje 10. godine. Završili smo prva 4 razreda osnovne škole u Vukovaru. Bili smo kao djeca uključene u razne aktivnosti, u školu crtanja, išli smo na vjeronauk, bavili smo se, znači, folklorom, trenirali smo stolni tenis i uglavnom tako smo provodili život do 1991. godine. No ništa ih nije moglo pripremiti za najtežu životnu bitku i priču s kojom su se morali suočiti s tek 11 godina. Idila je nestala u jednom trenutku, a bezbrižnu dječju igru prekinuo rat. Završili smo u podrumu, kao i svi, i živjeli u neizvjesnosti, slušajući svakodnevna granatiranja, pucanja. Pogotovo na večer nas je bilo strah kada smo slušali korake oko kuće, jer nismo znali tko i što je vani i tko nam svakog trenutka može ući u podrum. I tako je prolazio dan za danom, sve dok nije jednog dana došao sa bojišta naš susjed, branitelj, koji nam je rekao da iz grada postoji izlaz jedino kroz kukuruzni put, ali da je to jedan veliki rizik i odgovornost i da možemo pokušati izaći, a da mnogi oni koji su pokušali nisu uspjeli. I mi smo bez razmišljanja jednostavno donijeli odluku, idemo i pa kako bude. I eto, uz Božju pomoć preko kukuruznog puta probili smo se do Vinkovaca, ali kako je tamo bilo ratno stanje i ponovno smo završili podrumu i ponovno granatiranja, pucanja, jednostavno bilo nam je svega dosta. I odlučili smo otići što dalje od svega i to u Sloveniju, jer smo znali da tamo postoji vukovarsko odmaralište. Sljedeća 4 razreda osnovne škole, 5., 6., 7. i 8. razred, završavamo u Sloveniji, u Kranjskoj Gori. Zbog čežnje za domovinom 1995. godine vraćamo se u Hrvatsku i nastanjujemo se u Rijeci, gdje upisujemo srednju građevinsku tehničku školu koju završavamo u Vinkovcima. 1999. godine put nas vodi u Osijek. Obojice su završili građevinski fakultet u Osijeku, no nakon svega odluka je pala. Vraćaju se u Vukovar. 2006. godine zapošljavamo se u Vukovaru na poslovima komunalnog i prostornog uređenja, graditeljstva te obnove grada Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije. Zanimajući se za produbljivanje znanja i iskustva kršćanske duhovnosti, sredinom 2015. godine na prijedlog župnika završavamo u Osijeku dvogodišnji program formacije u školi za župne suradnike pri pastoralnom centru Đakovačko-Osječke nadbiskupije, stječući teološko-liturgijsko znanje i vještine potrebne za službu animatora u pripremi i animiranju molitvenih susreta u župi. Osobna iskustva i svjedočanstva vjere, sve su to spojili u svoje poeziji i prozi. 2013. izdali su prvu knjigu simboličnog naziva Vukovarska čežnja. Vukovarska čežnja, knjiga poezije, ona je izašla 2015. godine, a izdala ju je izdavačka kuća iz Đakova u pravi trenutak. Pa knjiga jednostavno nije bila ispočetka ni u planu da se, znači, objavi. Jednostavno prva pjesma baš po kojoj izbirka nosi naziv bila je Vukovarska čežnja. Upravo ta čežnja koja nas je i držala dok smo bili u progonstvu čitavo vrijeme, za povratkom u naš grad. I na neki način da se zahvalimo svima braniteljima i poginulima i preživjelim braniteljima Vukovara, te napačenom vukovarskom puku je posvećena i gradu Dunavu. Iz razloga da se nikada ne zaboravi hrabrost i agonija Vukovara, iz koje je i stvorena naša domovina Hrvatska. I to je u biti naša pobjeda, jer je Vukovar danas na ponos svim Hrvatima
i blagoslov za cijelu Hrvatsku, a osobito za mlade naraštaje. U zbirci se također znači nalaze popratne fotografije grada od ratnih razaranja, znači koje prikazuju razdoblje iz Vukovara prije rata, za vrijeme agresije, i pogotovo smo htjeli prikazati te ljepote Vukovara koje ga danas krase. A pogotovo taj čudesni Dunav koji je ostao uz Vukovar kada su ga svi morali napustiti. I Vuka, koja je u biti samo sjecište Vukovara i dijeli ga na dva dijela, na Slavoniju i na Srijem. Drugu knjigu Apostol Kristov za sve uslišane molitve posvetili smo u čast i zahvalu blaženomu Ivanu Mercu povodom 120. obljetnice njegova rođenja. U knjizi donosimo naša svjedočanstva kako nam blaženi Ivan pomogao i pomaže u životu. Knjiga također sadrži i blaženikovu kratku biografiju i njegove misli koje nam je ostavio u svojim spisima. U knjizi se nalazi svjedočanstva njegovih suvremenika i prijatelja, te razne molitve i uslišanja koja su se dogodila po njegovu zagovoru. Htjeli smo na taj način približiti blaženoga Ivana svima onima koji se nisu imali priliku poznati s njegovim svetačkim životom, pogotovo mladima koji se nalaze na raskrižju života. Knjiga je popunjena i brojnim fotografijama koje prikazuju blaženog Ivana u raznim umjetničkim djelima. Ja bih rekao evo da se u biti blaženi Ivan Merc štuje po čitavom svijetu, i odnosno da je njegovo štovanje toliko rasprostranjeno da ga čak štuju i na Filipinima, u Kanadi, u Mađarskoj, u Rusiji, i evo da su njemu posvećene čak i brojne crkve i kapele i škole i čak i molitvene zajednice i tako pojedina sportska društva. Križni put, znači to je bila za sada treća knjiga koju smo objavili, to je knjiga Križnog puta koja nosi naziv Krist nada naša, a ona je znači napisana povodom održavanja susreta Hrvatske katoličke mladeži u Vukovaru. To je bilo 2017. godine, a s porukom da nikada ne izgubimo nadu u životu kada se susretnemo sa teškoćama, patnjom, bolešću u svakodnevici. I da znači to, ovaj život nije posljednja naša stanica, nego iza njega slijedi i vječni život, to jest nakon uskrsnuća, znači dolazi radost, a čovjek koji se nada, čuvar je radosti. Uskoro će biti objavljena i naša nova knjiga, to je zbirka pjesama posvećena blaženoj djevici Mariji, naziva Ruža bijela. Pjesma Ruža bijela je i prva pjesma koju smo spjevali Gospi u čast, odnosno Krešimir je spjevao Gospi u čast, a ista pjesma je bila 2013. godine izvedena na Marija Festu u Molvama, a izveo ju je vokalni sastav Mateusi iz Bizovca. Jako teško se upustiti, znači to možemo reći iz vlastitog iskustva, iako mi nismo znali šta nas čeka, ali kad smo krenuli više nije bilo povratka. Išli smo, kako se kaže, uz Božju pomoć, imali smo stvarno sreću da su nas mnogi podržali, kako financijski, tako i molitvom, i imali smo dobre sponzore od grada Vukovara, od Vukovarsko-srijemske županije, od Đakovačko-osječke nadbiskupije, od razno raznih projektanata s kojima surađujemo, i mogu reći i iz crkvenih krugova, iz redovničkih zajednica, samostana, i to nam uglavnom jako znači, jer na taj način znamo da oni podržavaju ovo što mi radimo. Poruka Vukovarcima je da nikada ne treba gubiti nadu,
vjeru da jednostavno Vukovar je i tokom rata to pokazao, to zajedništvo, i htjeli smo da to zajedništvo i danas vlada u Vukovaru, pogotovo to prenijeti na mlade naraštaje, da je u životu sve moguće, da ne cvjetaju uvijek u životu samo ruže, nego da se treba susretiti u životu i sa patnjom, ali da se iz patnje izlazi uvijek jači i da budemo bolji ljudi. I uglavnom poruka je, znači, svima da volimo našu Hrvatsku državu, jer ipak za nju su naši branitelji dali svoje živote, i da znači se u Vukovaru otvore nova radna mjesta, da se razvija gospodarstvo, i Vukovar je svakim danom sve ljepši, ali eto, još da se malo pojača u tom smislu radnih mjesta, bilo bi bolje svima Vukovarcima, a to želim i čitavoj Hrvatskoj. Za Krešimira i Domagoja Vukovar je najdraži grad na svijetu, grad nade i ponosa. Sa željom da se sačuva taj duh Vukovara, to zajedništvo, vjera i nada koju su Vukovarci imali u onim najtežim vremenima. Iako ga je zauzeo silom. Od odlične ideje do međunarodnog projekta Play Children Play. Riječ je o projektu iz Erasmus Plus programa mobilnosti kojega su prepoznali Finci, Belgijanci i Španjolci. A sve je osmislio mladi učitelj engleskog jezika iz Orijevca. Prošle godine kad sam išao u Finsku, nekako nisam polagao neke pretjerane nade u prolazak projekta. Međutim, ideja s kojom sam otišao tamo se svidjela kolegi iz Finske i onda smo, ajmo reći, započeli projekt. Raspisali smo ga i obzirom da je kolega iz Finske u stvari koordinator samog projekta, ideja je kao takva prošla i Finska nacionalna agencija ga je odobrila. Cilj projekta, ali i izazov. Kako u suvremenu nastavu, koja je naglasak na modernim tehnologijama, uključiti tradicionalne dječje igre? Trebamo ići u korak s vremenom, međutim tu je ona komponenta koja izostaje, a to je naša tradicija koja se zaboravlja, i to je činjenica, jer nećete više vidjeti toliko djecu da se igraju vani kao što smo se mi igrali prije nekih 10-15 godina. I taj dio izostaje i mislim da je on u stvari jako bitan, jer nisu to samo igre kao igre same po sebi, nego kroz igru se djeca uče socijalizaciji, uče se poštivanju pravila, komunikaciji jedni s drugima, tako da puno je tu više i za te same igre u nastavi. Po tome, ali i mnogo čemu drugom u obrazovnom sustavu, Finci su daleko napredniji od nas. Iskustvo je troje učitelja iz Orjevačke škole, Antuna Javora, Emice Pišanić i Jasne Vidmar, koji su prošloga tjedna bili na prvoj projektnoj mobilnosti u finskom gradu Tampereu. Imali smo vrijeme kad smo mogli promatrati njihov rad. Dakle, ulazili smo u učionice, promatrali na koji način oni rade sa učenicima. Postoje mjesta na kojima se djeca mogu opustiti, na kojima mogu kauč, na kojima mogu sjesti, niske klupe na kojima mogu pisati, mogu odlučiti gdje žele pisati, crtati ili nešto raditi. Ono što mi se sviđa je njihova povjerenje prema učiteljima. Baš smo primijetili svih troje koji smo bili, u stvari ne samo mi, nego i druge države članice tog projekta, da u stvari su igre vrlo slične igrama koje i mi igramo, samo imaju određeni nekakav mali, mi kažemo u bidet twist, nekakav mali dio koji se razlikuje od ostalih igara. Ali u biti, maleni Finci igraju se gotovo jednako kao i njihovi vršnjaci u Hrvatskoj. Mi smo pokazali njima, recimo, nekakve tradicijske igre, tradicijska jela, dakle upoznali ih s našom kulturom i našom državom. Imali smo priliku s njima raditi nekakve igre, i to na engleskom pa čak i na hrvatskom. Dakle, kolegica ih je naučila neke riječi na našem jeziku i oni su to jako dobro prihvatili. No, iako nisu upoznati s nastavnim procesima u Hrvatskoj, Finci dobro poznaju našu zemlju. I naravno, Luku Modrića svi znaju, i o Luki smo pričali tako da su oni upoznali na neki način i naše riječi, i jako dobro su prihvatili
sve što smo im mi ponudili i pripremili. Povjerenje, bliskost i suradnja temelji su odnosa između učenika i učitelja, ali i roditelja i lokalne zajednice u Finskoj. Roditelji su zbilja ti koji surađuju sa učiteljima i koji poštuju učitelja kao takvog, kao jedan autoritet u školi, ali i, ajmo reći, kao prijatelja. Jer ono što nam je zanimljivo ostalo iz Finske je da djeca u školi učitelja ne zovu kao učitelju vi, nego mu se obraćaju imenom. Što je kod nas, ajmo reći, neki znak nepoštovanja kada gledate. Nastava je u Finskoj, kaže profesor Javor, puno fleksibilnija. Djeca su puno samostalnija, već sa 6 godina uče šivati, a i sami se poslužuju u vrijeme obroka. Naprimjer, učitelj je jedan čitao priču. U tom trenutku su djeca sjedila gdje god su htjela. Radili su što god su htjeli. Na trenutke kad ih je učitelj pitao nešto iz priče, oni su odgovorili bez problema. Kod nas je to malo drugačije. Mi navodimo djecu, idemo tišina, idemo poslušati priču, stalno ih navodimo da moraju biti mirni. Ovdje to samo po sebi se podrazumijeva da žele poslušati priču i da žele o njoj razgovarati. Učitelji iz Orijovca dobili su zadatak osmisliti daljnje projektne aktivnosti kojima će domaćini biti upravo oni, i to sljedeće godine u svibnju, kada će u Orijovac doći učitelji i učenici iz Finske, Belgije i Španjolske. Sve aktivnosti su stvari vezane uz djecu, igre u nastavi. Ono što je najvažnije u stvari da se prisjetimo tradicionalnih igara i da pokušamo uključiti lokalnu zajednicu. Stoga je jako važno u stvari animirati roditelje, djedove, bake itd. Prisjetiti se onoga svega što smo radili kao u djetinjstvu. Možda se mi još neke stvari sjećamo, ali djedove i bake sigurno. Tako da u stvari pokušamo kroz te tradicionalne igre staviti ih nekako u nastavu i oživjeti nešto što je nekada bilo sasvim normalno, sada zaboravljeno. Naravno da očekujemo od lokalne zajednice da uskoči tu i da pripomogne, ajmo reći da pokažemo što znamo i što možemo. A Erasmus Plus projekti mobilnosti prilika su za suradnju i razmjenu iskustava hrvatskih učitelja s kolegama diljem Europe.